Pozdrav, ja sam Mislav na inspektoru, u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Ford Transit Courier iz 2018. godine sa 172.000 km. Vozilo dolazi opremljeno 1.0 turbo benzinskim motorom snage 100 konja. Vozilo je u dobrom stanju s obzirom na kilometre i godinu. Trenutno se nalazi na 15-inčnim čeličnim naplacima sa zimskim gumama, te uz vozilo dolazi još jedan set naplataka sa ljetnim gumama. Vozilo ima krovne nosače, 5 vrata, 5 putničkih mjesta, s traga imamo stražnje parkirne senzore, imamo manje tragove od naljepnica, ovo samo treba ispolirati, van toga nekih oštećenja po karoseriji nema. Vozilo smo pregledali sa našim mjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost, uredno stanje. Sprijeda, prednji podizači na struju, retrovizor elektropodesivi, bočnice u dobrom stanju. Vozilo ćemo pokrenuti. Motor uredno radi, vlasnik je promijenio lamelu. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan s tempomatom, ručni klima uređaj, grijanje prednjih sjedala, također odmagljivanje prednje i zadnje šajbe, USB priključak. Vozilo smo također spojili na našu dijagnostiku te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odlično radno vozilo s dosta prtljažnog prostora, pogotovo kad se spuste sjedala. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostar platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujemo vas na probnoj vožnji, hvala i lijep pozdrav.